Боже вечни, Боже благи jedini, o nas ovdje u islamu sjedini. Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje Svjetova Bože naš. Tebi seđu samo tebi činimo, tvom se dijelu i sve moći divimo. U srcima Kur'an časni nosi, vjesnik svjetlom tvojim obasjan, za vjesnika tvoje riječi odabran. Ej, gamber je čistom stazom hodio, i zanosno za života zborio. Blago onom ko je spoznao Boga mom, stvoritelja svih svjetova milosno, sve prolazi, sve se mijenja zadenja, samo svjetlost mog Allaha je. Svjetlost mog Allaha vječnost ja. Samo svjetlost mog Allaha.